Sveti Alojzije Gonzaga. Kao potomak glasovite plemičke obitelji, Alojzije Gonzaga rodio se 1568. godine u obiteljskom dvorcu u talijanskom gradu Castiglione delle Stiviere, kao prvorođeni sin nasljednik. Alojzije je bio živahan dječak i sanjao je o vojničkom pozivu, ali ga je majka naučila važnosti molitve i ljubavi prema Bogu i siromasima. Kad ga je bolest bubrega prikovala za krevet, prihvatio je to kao blagoslov, te je mnogo molio i čitao životopise svetaca. Sveti Alojzije divio se doživljajima isusovačkih misionara u Indiji, a djecu je podučavao vjeronauk. Sa 17 godina odrekao se naslova markiza i nasljeđa u korist mlađeg brata Rudolfa, te je 1585. godine stupio u novicijat Družbe Isusove u Rimu. Sjaj kraljevskog dvora zamijenio je poniznim i jednostavnim redovničkim životom. Kad se u Rimu 1591. godine proširila epidemija kuge, Isusovci su otvorili bolnicu. O bolesnicima se Alojzije posebno brinuo, svjestan kako ugrožava vlastiti život. Zarazio se i preminuo na današnji dan 21. lipnja sa samo 23 godine. Svetim ga je proglasio Papa Benedikt XIII. 1726. godine. Sveti Alojzije zaštitnik je mladeži, studenata i slabovidnih osoba.